Poštovani nazočni, dobro je biti danas među vama. – 1992. godine, ili bolje rečeno 22.2. organizirana je osnivačka skupština u Mimari Hrvatsko-češkog i slovačkog društva prijateljstva. Na inicijativu dvije skupine građana, jedni su bili Hrvati koji su se uglavnom odnosili prema tom problemu kao prijatelji Čeha, imali su kontakte svoje privatne sa Česima, a s druge strane bila je to grupa Čeha i Slovaka koji su kao nacionalna manjina osjetili potrebu da se bave problemom, ali su išli za time da osnuju zapravo organizaciju. Prostor u Mimari je bio dupkom pun i to uglednih ljudi iz politike, kulturnog života, javnog života. Hrvatsko-češko društvo dugo je trajnu zahvalnost Predragu Irsaku, budući da je on bio jedan od utemeljitelja društva, jedan od inicijatora njegova osnutka i jedan od, u vrijeme kad se društvo tek nastajalo, kad je bio inicijativni odbor, jedan od autora, glavnih autora zapravo programskih smjernica društva, na neki način mogli smo reći ideolog do našeg društva. A to je posebno došlo izražaja na osnivačkoj skupštini, kada je održao jedno opširno izlaganje o povijesti veze između Hrvata, Čeha i Slovaka, u kojem je iznio mnoge poznate i nepoznate podatke, ali i mnoge analogije. U istom dalekom vremenu, dame i gospodo, zajednički smo položili temelje svoje pismenosti i književnosti, to znači svoje povijesne opstojnosti, kao učenici svete braće Konstantina, Čirila i Metodija, a njih su upravo oni, najzapadniji Slaveni, tada pod imenom Moravljana, ne slučajno baš tada i ne slučajno baš u taj srednjoeuropski prostor pozvali početkom 7. desetljeća 9. stoljeća. Kad je rat počeo, naprosto svi su tražili nekog partnera. Mi smo odlučili da se pokušamo približiti Česima i Slovacima, a opet je bio problem zapravo što je malo ljudi izvorno govorilo češki na pravi način. Ja? Gospodin Girsak je bio taj i on je na nama bio vrlo značajan upravo s toga što je bio i dobar poznavatelj jezika i dobar poznavatelj prilika i zapravo on je bio neki stožer koji nas je kupljao. Predrag Girsak je postao i jedan od dvojice prvih potpredsjednika društva, zajedno sa Zvonimirom Kotarcem, a kada je predsjednik Znatko Stakoljak otišao u Prag za veleposlanika, onda su njih dvojica operativno vodili društvo sve do izbora novog predsjednika Mate Relje. Ja sam razumno otišao u diplomaciju jer mi nismo bili pripremani nekakvim posebnim uputama. Pa sam prema tome, to mi je bila veza sa Češima i českom besedom. I gospodin Kotarac, a pogotovo gospodin Irsak koji je boravio i jedno vrijeme u inozemstvu i u Pragu. Kada se mirno razišla Češka i Slovačka, onda smo, naravno, po toj logici osnovali Hrvatsko-češko društvo prijateljstva i Hrvatsko-slovačko društvo prijateljstva. Bitno je to da Hrvati žele povijesni dijalog sa Česima i Slovacima. Uvjeravam vas da se sa slovačkim dijelom našega društva neće dogoditi ništa zla, upravo suprotno, danas je u tijeku osnivanje i paralelnog društva. Hrvatsko-slovačkoga prijateljstva. Predraga sam susreo još u ranoj mladosti. Imponirao mi je kao 15-godišnjaku sa svojim prvim romanom za mladež Mjesečeva djeca,
što je bilo itekako zanimljivo u doba leta kujice Lajke u svemir, kao i to da je taj roman već godinu dana kasnije, 1959. preveden na slovenski jezik kao Lunini otroci. Inficiran znanstvenom fantastikom ostao sam do dan danas, pa premda nisam upoznat sa cijelinom Predragovog opusa u tom žanru, poznato mi je da ga u tom smislu spominju ZF antologije, te da su mu djela i prijevodi objavljivani i na Radio Zagreb. Znano mi je da je bio i u ekipi scenarista Borivoja Dovnikovića Borde, popularnog strip crtača tog vremena. Pa o Predragu Irsaku kao članu PEN kluba mogu posvjedočiti da nam je pomogao u vrijeme Praškog kongresa i da je bio član koji je imao uvida u europske književne tokove i interes naravno za osnovnu funkciju PEN kluba koja je zaštita slobode stvaralaštva. Ja sam kolegu Irsaka poznavao još iz studentskih dana, vršnjaci smo, on je tada već bio afirmiran mladi pisac, pa je dugo vremena zašutio da bi se na kraju sa knjigom Lugarinka i Grdelin afirmirao kao jedan pisac ozbiljnog senzibiliteta, proznog, a i poezijom se bavio. Mislim da je njegov humor i taj jedan gotovo češki pogled na svijet također obogatio hrvatsku prozu, a obogatio i hrvatsku književnost prevodnu sa svojim romanom, prevodom romana Škvoreckog o jednoj Dvoržakovoj ljubavi. Ja sam taj roman sa zadovoljstvom pročitao i predlagao ga za daljnje afirmaciju i nagradu. Drago mi je što je on sudjelovao naravno i u prevodu poezije u antologiji Karpatskoga, koja je našu bohemistiku silno obogatila i mislim da je on bio, reklo bi se, jedan od tako povlaštenih zastupnika jedne velike, lijepe literarne tradicije i da je, eto, mogao je hrvatsko književnost kao prozaik čini se i više obogatiti, da zapravo samozatajan kakav je bio te svoje novele i proze tek sporadično i na kraju gotovo testamentarno objavio. Profesor Predrag Irsak proveo je veći dio svog radnog vijeka na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Prve dvije godine proveo je u Pragu kao lektor hrvatskog jezika, a inače je tu kod nas na fakultetu radio na bohemistici, uglavnom kao profesor češke književnosti. Gotovo 20 godina mislim da je jedini predavao češku književnost na bohemistici. Studij bohemistike osnovan je kao cjeloviti studij 65. godine. Profesor Irsak došao je iz Praga 69. i tu je počeo raditi. Bez Predraga Irsaka ja ne bi bila na fakultetu. Ja sam bila njegov student. Doduše, vrlo kratko, tad sam bila na kraju studija, a njega je profesor Jonke, inače moj profesor iz češke književnosti, najavio kao jednu novu mladu nadu, jednu zvijezdu bohemističku koja će zasjeniti sve ostale, a pogotovo njega. Bio je skroman profesor Jonke. Onda se pojavio mladi Irsak kao lektor. Meni je bio lektor tada, meni još nije predavao književnost. I tako smo se upoznali, završila sam taj studij i nakon nekoga vremena, tražeći posao, svratila sam na fakultet, imala sam neki posao, nisam bila s njim sretna. Mene netko zove preko ovoga parkirališta, kolegice Dorotić, i ja se mislim, pazi, neko mi se sjeća i prezimena. Moram priznati da sam jako sretna, što mi je nakon dosta godina rekao da ga nisam ni u čemu iznevjerila. Profesor Irsak je meni predavao povijest češke književnosti kao studentu bohemistike i ostavio je jedan lijep utisak na mene i zapravo zainteresirao me istinski za češku kulturu i jezik. Zahvaljujući njemu ja sam nekako se zaljubio u Češku, jer ja sam etnički Slovak, pa sam u svojoj naivnosti mislio da je to Slovačka i Češka manje više isto. Ja? Kasnije sam shvatio da to nije isto, ali evo on je bio taj čovjek koji je sve nas uputio i imao veliku ljubav prema Češkoj. Moram reći da sam jako zahvalna profesoru Irsaku kao i cijeloj bohemistici što su mi dali temelje i upoznali me sa češkom knjižnošću i sa teorijom češke književnosti koja za mene je vrlo bitna jer je to u biti češki izvozni proizvod u neku ruku.
S tako dobrim temeljima sam završila doktorat na sveučilištu u Torontu u Kanadi, trenutno predajem na sveučilištu u Glasgowu na bohemistici i komparativnoj književnosti, te na sveučilištu Palacki u Olomoucu. Ja ga se sjećam kao jedne vrlo kreativne osobe koja je, kao što sam rekla, imao istančan smisao za jezik, kao i hrvatski, tako naravno i češki. Bio je vrstan prevoditelj, vrlo dobro je poznavao, dakle, teoriju književnosti i to što sam naučila recimo praškom lingvističkom krugu koji je nešto kao strukturalizam, prije strukturalizma u europskom kontekstu sam naučila upravo od njega i to gdje jesam i što sam zahvaljujem u velikoj mjeri i njemu i cijeloj bohemistici. Koja je zapravo jedna ležerna osoba koja je ovako malo i pršavi stil predavanja. On je napravio kronologiju češke povijesti. Bilo je 64 stranice pisano na kompjuteru. To je bilo, dugo godina sam to koristio kao jedini zapravo temeljni izvor za češku povijest. Ja ga pamtim kao fascinantnog, doista čudesnog predavača. Ja osobno mislim da je to bio njegov najveći talent. Bio je ne samo sjajan retoričar, imao jako bogat vokabular koji je bio prepun što slikovitih izraza, što stručnih termina. Dakle, uvijek je to imalo visoku akademsku razinu, ta njegova predavanja, međutim bila su iznimno i zabavna. Kao profesor književnosti imao je obavezu baviti se cjelokupnom poviješću češke književnosti. On je uspijevao srednjovjekovnu češku književnost spojiti, aktualizirati u suvremenom svijetu, spojiti sa crnom kronikom ili, na primjer, povezati nekakav suvremeni češki tekst sa prisjećanjem na svoje plesnjake, gimnazijske plesnjake u Zagrebu. Sredinom 70. godina prošlog stoljeća časopis Umjetnost riječi, jedno od najznačajnijih glasila Hrvatskog filološkog društva, došlo je u stanovitu krizu. Taj časopis je tada izlazio već više od 20 godina. Uređivao ga je jedan od najpoznatijih hrvatskih filologa druge polovice 20. stoljeća, Zdenko Škreb, legendarni profesor njemačke književnosti na odsjeku za germanistiku na Filozofskom fakultetu. I on je tada odlučio da nađe jednog novog operativnog urednika. Predrag Irsak je tada uložio silan trud u to da se nekoliko brojeva koji su bili u zaostatku nadoknade i da se potom taj časopis počne izlaziti jednim slijedom, onako kako je to bilo i predviđeno. Uz to, on je tada u 70-ima, potom u 80-ima organizirao i izdavanje nekoliko posebnih brojeva časopisa Umjetnost riječi na stranim jezicima, koji su naišli na izniman odaziv u stručnim krugovima u inozemstvu. Moram također reći, kada je taj časopis krenuo dalje pod mojim uredništvom u smislu ovog tehničkog, odnosno operativnog uređivanja, da mi je Predrag stalno iznimno jako mnogo pomagao i da nikad nije posustao u tim svojim naporima i toj svojoj ljubavi prema časopisu Umjetnost riječi. Rad na Hrvatskoj enciklopediji kao novoj općoj enciklopediji potrajao je više od 10 godina. Prvi svezak izašao je 1999. godine, a posljednji 11. svezak točno 10 godina kasnije, 2009. godine. Profesor Irsak se, međutim, tome radu agilno pridružio, uvrstivši se u red niza drugih istaknutih stranih filologa koji su svojim prinosima zapravo oblikovali jednu svojevrsnu mrežu pregleda stranih književnosti u Hrvatskoj enciklopediji. Pravio je sveobuhvatni novi abecedari sa oko 250 jedinica, mahom biografskih, i napisao je sve te jedinice za Hrvatsku enciklopediju. Dakle, uvrstio se u red naših najistaknutijih leksikografa, da se tako izrazim. Pritom, među biografskim jedinicama možemo naravno izdvojiti one najveće, koje su za leksikografski pojmove istaknutih književnika
40-ak i više redaka, što je za dimenzije opće enciklopedije jako puno, možda običnom gledatelju toliko ne znači. To su naravno biografije najpoznatijih čeških pisaca koje recimo tako zna svaki obrazovani čitatelj, kao što su Čapek, Hašek, Kundera ili Nobelovac Jaroslav Seifert. Predrag Irsak je napisao i vrlo važan pregled češke književnosti. Dakle, jedan makropedijski članak od više od 200 redaka u drugom svesku enciklopedije pod sumarnom natuknicom Česi, dakle pregled češke književnosti od prvih početaka pismenosti do tadašnje suvremenosti, riječ je o sredini 90. godina, koji zapravo jedan mini povijest češke književnosti. I to je, recimo tako, osobito važan doprinos Predraga Irsaka i u području leksikografije. Predrag Irsak će kasnije, pred kraj života, surađivati rubno, doduše ne ovako kao središnji urednik jedne velike struke, ali svejedno surađivat će i na Hrvatskoj književnoj enciklopediji s nekoliko članaka također vezanih na češku problematiku. Predrag Irsak dao je i djelatno je sudjelovao i u aktivnostima društva, bio nositelj aktivnosti u prvim godinama. Izložbu Osječki ratni atelje smo organizirali u Pragu, zahvaljujući profesoru Karpatskom, koji je bio također moj profesor, ali je jedan od najuglednijih prevoditelja s češkog hrvatski i obrnuto. I zahvaljujući njegovim vezama ta izložba održana u centru Praga. Gospodin Irsak, mi smo ga zamolili da on dođe na otvorenje izložbe i da on zapravo bude naš, kako da kažem, predstavnik tamo, da govori u ime svih nas, i on je to rado se toga prihvatio. Ali zapravo to je bilo i želja da se prikaže Osijek, odnosno istočna Slavonija, kao najugroženiji tada dio Hrvatske u ratu. Održao je predavanja o Hašeku i Švejku, zatim o Vaclavu Havelu kao češkom piscu, pa onda na Danu češke kulture 1994. godine, to je bila prva veća akcija Hrvatskog češkog društva. Govorio na tribini o posvećenom Dušanu Karpatskom i književnici Aleksandri Berkovoj. Pa onda 1998. godine, kad je bila 30. godišnjica Praškog proljeća, onda je u Češkom domu govorio kao očevidac tih događanja, jer je tad bio u Pragu. Sovjetski savez i njegovi sateliti, kojima je pripada i Čehoslovačka također, to su nasilno zaustavili. Međutim, meni se čini da je to zapravo bio početak raspada cijeloga sustava i zapravo početak raspada Sovjetskog saveza. Premda to tada ni u snu nismo pomišljali. Činjenica je da ipak treba se prisjetiti Břežinskog, američkog diplomata koji je razmišljao na dugi rok, koji je smatrao da je tada Sovjetski savez ostvario svoju spektakularnu taktičku pobjedu, ali je to bio zapravo njegov strateški poraz. I što se je vidjelo kasnije u tijeku glasnosti i događaja koji su slijedili u svezi sa raspadom Sovjetskog saveza. Kako bi se čuvali trajnu uspomenu na Predraga Irsaka, Hrvatsko češko društvo je 2012. uvelo nagradu zaslužnima za promicanje hrvatsko-čeških veza na području pisane riječi i bohemistike, i toj smo nagradi dali ime Predrag Irsak. Tako da će sjećanje njega u hrvatsko-češkom društvu živjeti i dalje. Poštovani nazočni, dobro je biti danas među vama.
1992. godine, ili bolje rečeno 22.2. organizirana je osnivačka skupština u Mimari Hrvatsko-češkog i slovačkog društva prijateljstva. Na inicijativu dvije skupine građana, jedni su bili Hrvati koji su se uglavnom odnosili prema tom problemu kao prijatelji Čeha, imali su kontakte svoje privatne sa Česima, a s druge strane bila je to grupa Čeha i Slovaka koji su kao nacionalna manjina osjetili potrebu da se bave problemom, ali su išli za time da osnuju zapravo organizaciju. Prostor u Mimari je bio dupkom pun i to uglednih ljudi iz politike, kulturnog života, javnog života. Hrvatsko-češko društvo dugo je trajnu zahvalnost Predragu Irsaku, budući da je on bio jedan od utemeljitelja društva, jedan od inicijatora njegova osnutka i jedan od, u vrijeme kad se društvo tek nastajalo, kad je bio inicijativni odbor, jedan od autora, glavnih autora zapravo programskih smjernica društva, na neki način mogli smo reći ideolog do našeg društva. A to je posebno došlo izražaja na osnivačkoj skupštini, kada je održao jedno opširno izlaganje o povijesti veze između Hrvata, Čeha i Slovaka, u kojem je iznio mnoge poznate i nepoznate podatke, ali i mnoge analogije. U istom dalekom vremenu, dame i gospodo, zajednički smo položili temelje svoje pismenosti i književnosti, to znači svoje povijesne opstojnosti, kao učenici svete braće Konstantina, Čirila i Metodija, a njih su upravo oni, najzapadniji Slaveni, tada pod imenom Moravljana, ne slučajno baš tada i ne slučajno baš u taj srednjoeuropski prostor pozvali početkom 7. desetljeća 9. stoljeća. Kad je rat počeo, naprosto svi su tražili nekog partnera. Mi smo odlučili da se pokušamo približiti Česima i Slovacima, a opet je bio problem zapravo što je malo ljudi izvorno govorilo češki na pravi način. Ja? Gospodin Irsak je bio taj i on je na nama bio vrlo značajan upravo s toga što je bio i dobar poznavatelj jezika i dobar poznavatelj prilika i zapravo on je bio neki stožer koji nas je kupio. Predrag Irsak je postao i jedan od dvojice prvih potpredsjednika društva, zajedno sa Zvonimirom Kotarcem, a kada je predsjednik Znotko Stahuljak otišao u Prag za veleposlanika, onda su njih dvojica operativno vodili društvo sve do izbora novog predsjednika Mate Relje. Ja sam razumno otišao u diplomaciju jer mi nismo bili pripremani nekakvim posebnim uputama. Pa sam prema tome, to mi je bila veza sa Češima i českom besedom. I gospodin Kotarac, a pogotovo gospodin Irsak koji je boravio i jedno vrijeme u inozemstvu i u Pragu. Kada se mirno razišla Češka i Slovačka, onda smo, naravno, po toj logici osnovali Hrvatsko-češko društvo prijateljstva i Hrvatsko-slovačko društvo prijateljstva. Bitno je to da Hrvati žele povijesni dijalog sa Česima i Slovacima. Uvjeravam vas da se sa slovačkim dijelom našega društva neće dogoditi ništa zla, upravo suprotno, danas je u tijeku osnivanje i paralelnog društva. Hrvatsko-slovačkog prijateljstva. Predraga sam susreo još u ranoj mladosti. Imponirao mi je kao 15-godišnjaku sa svojim prvim romanom za mladež Mjesečeva djeca, što je bilo itekako zanimljivo u doba leta kujice Lajke u svemir, kao i to da je taj roman već godinu dana kasnije, 1959. preveden na slovenski jezik kao Lunini otroci. Inficiran znanstvenom fantastikom ostao sam do dan danas, pa premda nisam upoznat sa cijelinom Predragovog opusa u tom žanru, poznato mi je da ga u tom smislu spominju ZF antologije, te da su mu djela i prijevodi objavljivani i na Radio Zagrebu. Znano mi je da je bio i u ekipi scenarista Borivoja Dovnikovića Borde, popularnog strip crtača tog vremena. Pa o Predragu Irsaku kao članu PEN kluba mogu posvjedočiti da nam je pomogao u vrijeme Praškog kongresa i da je bio član koji je imao uvida u europske književne tokove i interes naravno za osnovnu funkciju PEN kluba koja je zaštita slobode stvaralaštva. Ja sam kolegu Irsaka poznavao i još iz studentskih dana, vršnjaci smo, on je tada već bio afirmiran mladi pisac, pa je dugo vremena zašutio da bi se na kraju sa knjigom Lugarinka i Grdelin afirmirao kao jedan pisac ozbiljnog senzibiliteta, proznog, a i poezijom se bavio.
Mislim da je njegov humor i taj jedan gotovo češki pogled na svijet također obogatio hrvatsku prozu, a obogatio i hrvatsku književnost prevodnu sa svojim romanom, prevodom romana Škvoreckog o jednoj Dvoržakovoj ljubavi. Ja sam taj roman sa zadovoljstvom pročitao i predlagao ga za daljnje afirmaciju i nagradu. Drago mi je što je on sudjelovao naravno i prevodu poezije u antologiji Karpatskoga, koja je našu bohemistiku silno obogatila i mislim da je on bio, rekao bi se, jedan od tako povlaštenih zastupnika jedne velike, lijepe literarne tradicije i da je, eto, mogao je hrvatsko književnost kao prozaik čini se i više obogatiti, da zapravo samozatajan kakav je bio te svoje novele i proze tek sporadično i na kraju gotovo testamentarno objavio. Profesor Predrag Irsak proveo je veći dio svog radnog vijeka na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Prve dvije godine proveo je u Pragu kao lektor hrvatskog jezika, a inače je tu kod nas na fakultetu radio na bohemistici, uglavnom kao profesor češke književnosti. Gotovo 20 godina mislim da je jedini predavao češku književnost na bohemistici. Studij bohemistike osnovan je kao cjeloviti studij 65. godine. Profesor Irsak došao je iz Praga 69. i tu je počeo raditi. Bez Predraga Irsaka ja ne bi bila na fakultetu. Ja sam bila njegov student. Doduše, vrlo kratko, tad sam bila na kraju studija, a njega je profesor Jonke, inače moj profesor iz češke književnosti, najavio kao jednu novu mladu nadu, jednu zvijezdu bohemističku koja će zasjeniti sve ostale, a pogotovo njega. Bio je skroman profesor Jonke. Onda se pojavio mladi Irsak kao lektor. Meni je bio lektor tada, meni još nije predavao književnost. I tako smo se upoznali, završila sam taj studij i nakon nekoga vremena, tražeći posao, svratila sam na fakultet, imala sam neki posao, nisam bila s njim sretna. Mene netko zove preko ovoga parkirališta, kolegice Dorotić, i ja se mislim, pazi, neko mi se sjeća i prezimena. Moram priznati da sam jako sretna, što mi je nakon dosta godina rekao da ga nisam ni u čemu iznevjerila. Profesor Irsak je meni predavao povijest češke književnosti kao studentu bohemistike i ostavio je jedan lijep utisak na mene i zapravo zainteresirao me istinski za češku kulturu i jezik. Zahvaljujući njemu ja sam nekako se zaljubio u Češku, jer ja sam etnički Slovak, pa sam u svojoj naivnosti mislio da je to Slovačka i Češka manje više isto. Ja? Kasnije sam shvatio da to nije isto, ali evo on je bio taj čovjek koji je sve nas uputio i imao veliku ljubav prema Češkoj. Moram reći da sam jako zahvalna profesoru Irsaku kao i cijeloj bohemistici što su mi dali temelje i upoznali me, dakle, sa češkom knjižnošću i sa teorijom češke književnosti koja je za mene vrlo bitna jer je to u biti češki izvozni proizvod u neku ruku. S tako dobrim temeljima sam završila doktorat na sveučilištu u Torontu u Kanadi, trenutno predajem na sveučilištu u Glasgowu na bohemistici i komparativnoj književnosti, te na sveučilištu Palacki u Olomoucu. Ja ga se sjećam kao jedne vrlo kreativne osobe koja je, kao što sam rekla, imao istančan smisao za jezik, kao i hrvatski, tako naravno i češki. Bio je vrstan prevoditelj, vrlo dobro je poznavao, dakle, teoriju književnosti i to što sam naučila recimo o praškom lingvističkom krugu koji je nešto kao strukturalizam, prije strukturalizma u europskom kontekstu sam naučila upravo od njega i to gdje jesam i što sam zahvaljujem u velikoj mjeri i njemu i cijeloj bohemistici. Koja je zapravo jedna ležerna osoba koja je ovako malo pršavi stil predavanja. On je napravio kronologiju češke povijesti. Bilo je 64 stranice pisano na kompjuteru. To je bilo, dugo godina sam to koristio kao jedini zapravo temeljni izvor za češku povijest. Ja ga pamtim kao fascinantnog, doista čudesnog predavača
Ja osobno mislim da je to bio njegov najveći talent. Bio je ne samo sjajan retoričar, imao jako bogat vokabular koji je bio prepun što slikovitih izraza, što stručnih termina. Dakle, uvijek je to imalo visoku akademsku razinu, ta njegova predavanja, međutim bila su iznimno i zabavna. Kao profesor književnosti imao je obavezu baviti se cjelokupnom poviješću češke književnosti. On je uspjevao srednjovjekovnu češku književnost spojiti, aktualizirati u suvremenom svijetu, spojiti sa crnom kronikom ili, na primjer, povezati nekakav suvremeni češki tekst sa prisjećanjem na svoje plesnjake, gimnazijske plesnjake u Zagrebu. Sredinom 70. godina prošlog stoljeća časopis Umjetnost riječi, jedno od najznačajnijih glasila Hrvatskog filološkog društva, došlo je u stanovitu krizu. Taj časopis je tada izlazio već više od 20 godina. Uređivao ga je jedan od najpoznatijih hrvatskih filologa druge polovice 20. stoljeća, Zdenko Škreb, legendarni profesor njemačke književnosti na odsjeku za germanistiku na Filozofskom fakultetu. I on je tada odlučio da nađe jednog novog operativnog urednika. Predrag Irsak je tada uložio silan trud u to da se nekoliko brojeva koji su bili u zaostatku nadoknade i da se potom taj časopis počne izlaziti jednim slijedom, onako kako je to bilo i predviđeno. Uz to, on je tada u 70-ima, potom u 80-ima organizirao i izdavanje nekoliko posebnih brojeva časopisa Umjetnost riječi na stranim jezicima, koji su naišli na izniman odaziv u stručnim krugovima u inozemstvu. Moram također reći, kada je taj časopis krenuo dalje pod mojim uredništvom u smislu ovog tehničkog, odnosno operativnog uređivanja, da mi je Predrag stalno iznimno jako mnogo pomagao i da nikad nije posustao u tim svojim naporima i toj svojoj ljubavi prema časopisu Umjetnost riječi. Rad na Hrvatskoj enciklopediji kao novoj općoj enciklopediji potrajao je više od 10 godina. Prvi svezak izašao je 1999. godine, a posljednji 11. svezak točno 10 godina kasnije, 2009. godine. Profesor Irsak se, međutim, tome radu agilno pridružio, uvrstivši se u red niza drugih istaknutih stranih filologa koji su svojim prinosima zapravo oblikovali jednu svojevrsnu mrežu pregleda stranih književnosti u Hrvatskoj enciklopediji. Pravio je sveobuhvatni novi abecedari sa oko 250 jedinica, mahom biografskih, i napisao je sve te jedinice za Hrvatsku enciklopediju. Dakle, uvrstio se u red naših najistaknutijih leksikografa, da se tako izrazim. Pritom, među biografskim jedinicama možemo naravno izdvojiti one najveće, koje su za leksikografski pojmove istaknutih književnika, 40-ak i više redaka, što je za dimenzije opće enciklopedije jako puno, možda običnom gledatelju toliko ne znači. To su naravno biografije najpoznatijih čeških pisaca koje, recimo tako, zna svaki obrazovani čitatelj, kao što su Čapek, Hašek, Kundera ili Nobelovac Jaroslav Seifert. Predrag Irsak je napisao i vrlo važan pregled češke književnosti. Dakle, jedan makropedijski članak od više od 200 redaka u drugom svesku enciklopedije pod sumarnom natuknicom Česi, dakle pregled češke književnosti od prvih početaka pismenosti do tadašnje suvremenosti, riječ je o sredini 90. godina, koji zapravo jedan mini povijest češke književnosti. I to je, recimo tako, osobito važan doprinos Predraga Irsaka i u području leksikografije. Predrag Irsak će kasnije, pred kraj života, surađivati, rubno doduše, ne ovako kao središnji urednik jedne velike struke, ali svejedno surađivat će i na Hrvatskoj književnoj enciklopediji s nekoliko članaka također vezanih na češku problematiku. Predrag Irsak dao i djelatno je sudjelovao i u aktivnostima društva, bio nositelj aktivnosti u prvim godinama. Izložbu Osječki ratni atelje smo
organizirali u Pragu, zahvaljujući profesoru Karpatskom, koji je bio također moj profesor, ali je jedan od najuglednijih prevoditelja s češkog na hrvatski i obrnuto. Jel? I zahvaljujući njegovim vezama ta izložba održana u centru Praga. Gospodin Jirsak, mi smo ga zamolili da on dođe na otvorenje izložbe i da on zapravo bude naš, kako da kažem, predstavnik tamo, da govori u ime svih nas i on je to rado se toga prihvatio. Ali zapravo to je bilo i želja da se prikaže Osijek, odnosno istočna Slavonija, kao najugroženiji tada dio Hrvatske u ratu. Održao je predavanja o Hašeku i Švejku, zatim o Vaclavu Havelu kao češkom piscu, pa onda na danu češke kulture 1994. godine, to je bila prva veća akcija Hrvatskog češkog društva. Održao je, govorio na tribini o posvećenom Dušanu Karpatskom i književnici Aleksandri Berkovoj. Pa onda 1998. godine, kad je bilo 30. godišnjica Praškog proljeća, onda je u Češkom domu govorio kao očevidac tih događanja, jer je tad bio u Pragu. Sovjetski savez i njegovi sateliti, kojima je pripadala i Čehoslovačka, također to su nasilno zaustavili. Međutim, meni se čini da je to zapravo bio početak raspada cijeloga sustava i zapravo početak raspada Sovjetskog saveza. Premda to tada ni u snu nismo pomišljali. Činjenica je da ipak treba se prisjetiti Břežinskog, američkog diplomata koji je razmišljao na dugi rok, koji je smatrao da je tada Sovjetski savez ostvario svoju spektakularnu taktičku pobjedu, ali je to bio zapravo njegov strateški poraz. I što se je vidjelo kasnije u tijeku glasnosti i događaja koji su slijedili u svezi sa raspadom Sovjetskog saveza. Kako bi se čuvali trajnu uspomenu na Predraga Irsaka, Hrvatsko češko društvo je 2012. uvelo nagradu zaslužnima za promicanje hrvatsko-čeških veza na području pisane riječi i bohemistike i toj smo nagradi dali ime Predrag Irsak. Tako da će sjećanje na njega u Hrvatsko-češkom društvu živjeti i dalje.